Slovo o jeziku. Serijal o crnogorskom jeziku počinjemo slovom š, čije je uvođenje u pravopis kao i uvođenje slova ž izazvalo što pozitivne, što negativne reakcije. U pravopisu crnogorskog jezika navodi se da je konsonant š i pored činjenice da je u posljednjih 150 godina zvanična ortografska i ortoepska norma zabranjivala njegovu upotrebu, i dalje ostao opšte prisutno crnogorsko jezičko obilježje, pa takva njegova upotreba obavezuje na uvođenje i kao fonema i kao grafema u crnogorski standardni jezik. Fonem š u crnogorskom jeziku dvojakog je porijekla. U prvom slučaju nastao je jotacijom, kao na primjer u riječima šever, šekira, šetiti se, šekirati se, šednik, šednica, šeđeti, šeme. Tada se mogu sasvim ravnopravno upotrebljavati dubleti: sjever, sjekira, sjetiti se, sjekirati se, sjednik, sjednica, sjeđeti, sjeme. Riječi koje sadrže fonem š, koji nije nastao jotacijom, nemaju dubletne forme. Takve su, na primjer, daško, maša, šota, gušiš, šerpati, šerpača, šerepica. Takvi su i toponimi: šedivrana, šenički do, šenište, šenokosni brijeg, šerogoška glavica. Suglasnik š nije novo slovo u crnogorskom jeziku, iako je bilo pokušaja da ga predstave. Naprotiv, slovo š jedno je od glavnih obilježja crnogorskog jezika, koja ga razlikuju od ostalih štokavskih standardnih jezika: srpskog, hrvatskog i bosanskog. Niko nikoga niti ćera niti tjera da koristi slovo š, niti bi to iko mogao, i u većini slučajeva riječi sa tim suglasnikom imaju sasvim ravnopravne dubletne oblike. Zabluda je da je konsonant š silom uveden u standardizovani crnogorski jezik. Mjesto u standardnoj jezičkoj normi zaslužio je time što je decenijama smatran dijalektalnim, a uprkos tome opstao je i bio stalno prisutan u govoru. Valja podsjetiti da se novi crnogorski pravopis zasniva na principu piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. A u Crnoj Gori slovo š upotrebljava se od davnina. Šedite i šetite se. Koliko ste puta čuli stare ljude da za nekoga kažu da je paša Milet ili paša Pogan, ili da podviknu na unuče: smiri se, ne šerpaj. Nije li veoma čest izraz da je nekome upala šekira u med? Jeste li nekad čuli da roditelji, na primjer, savjetuju djeci da se toplo obuku kako bi se zaštitili od sjevernog vjetra, ili kažu: obuci se toplo, duva šever? A gdje su svi oni nadimci kao maša, daša, šota, šole? Bezbroj je primjera. Iša! Šetite se i nemojte da se šekirate. Budite došetljivi, organizujte šednik i zabavljajte se. Pozovite daška, mašu, šola i ostale. Razgovarajte o šedivrani, šeničkom dolu, šeništu, šenokosnom brijegu i šerogoškoj glavici. Ili o Sjevernoj Americi, ako vam je milije.
Pričajte sa svojim prijateljima na svom jeziku. Bitno je da sjedite ili sjedite zajedno, a razumijećete se svakako.